U dolini, gdje planine šapću, gdje vjetar nosi miris bora, stoji grad što istoriju čuva, Cetinje, stara Crna Gora. Kaldermom hodaju uspomene, manastir svijetli, tišina pjeva. Svaka kap kiše na krovovima, priču o vjekovima, sa sebe slijeva. Cetinje, dom slobode i hrabrosti. U tebi se krojila sudbina naroda, sa tvojih dvora pod zastavom ponosa rasla je pjesma, snaga i sloboda. Kad jutro svane, magla te ogrne, a sunce probija lovčanske visine. U tvom miru čovjek spozna da duša planine tu počiva i gine. O Cetinje, perjanico gordosti, na kamenu tvom cvjeta vječnost, neka te pamte i djeca što dolaze, kao prijestolnicu, kao svetost. Ako nisi bar jednom udahnuo miris lipa u ranu jesen, slušao tišinu parka kod biljarde, šireći ruke da zagrliš lovčen i nebo. Ako ti nije svićalo jutro, kroz krošnje Vladičine bašte i čipura, dok hodaš Bajovom i Njegoševom od gradske, ne pitajući koja je ura, jer ne žuriš, a svi koje sretneš od đeda do đetića kulturno se jave i nazovu Boga. I ne pitaš tada ko je i čije, znaš da je tvoj neko, od roda tvoga najbližeg. Ako nijesi nikad šedio kod dvorca, slušajući veselu dječiju graju, pa u duhu starog Crnogorca blagosiljao što se nalaziš u raju, na zemlji malenoj, a u srcu njenom, baš u prijestonici, gdje se pluća pune vazduhom gorskim, gdje ponosno svijetle najveće svetinje s vjerom i imenom jednim crnogorskim svetim. Ako nijesi nikad, onda razumijem da ne razumiješ i ne shvataš ništa. Ali te i žalim, ne znaš što propuštaš. Svoj narod i zemlja, to su svetilišta. I zato ne diraj mi Cetinje!